Pozdrav ekipo, evo danas mi je praktički 5. dan nakon početka uzimanja KAF3. Od početka uzimanja KAF3 vrlo sam aktivan, šećem svakodnevno barem 6 km i to mi poprilično iscrpi. Doduše danas sam osjetio malo kako me probada gornji dio pluća. Da li možda to zbog tableta ili je možda to zbog, pa ne znam, malo pretjerivanja tjelesnom aktivnosti, s obzirom da do sad apsolutno ništa nisam radio, sam bio ljen i trom, tako da možda može biti radi toga. A možda je na kraju krajeva sve povezano jedno s drugim, ne možemo znati. Dobra stvar je ta da svaki dan radim spirometriju sa našim spirometrima koje smo nabavili. I evo, svakim danom je sve bolja i bolja spirometrija. Zadnja 2 dana je spirometrija tak bolja nego nakon one koju ispušem praktički nakon 2 tjedna intravenozne terapije. Tako da, evo, da bi čovjek riječi rekao, mislim da je ovo savršeno. I očito, evo, tableti funkcioniraju, treba jedno vrijeme organizmu da dođe na neko, ajmo reći, zadovoljavajuće stanje, jer do kraja krajeva cijeli život živimo s nekim defektom, pa sad dok je sve to, ajmo reći, normalno, treba dati vremena organizmu da jednostavno da pokrene se. Tako da, eto, nastavim ja i dalje sa svojim šetnjama i fizičkim aktivnostima. Upravo sad moram Kaledeko uzeti uz neki obrok. Suma sumarum ovog tjedna, pa evo, ja sam zadovoljan. Definitivno sjećam se ko da sam odradio 2-3 tjedna intravenozne terapije sa onim plućnim aktivnostima, odnosno rehabilitacijom pluća i svim popratnim, naravno, sadržajima koji se rade uz to. Ali ja sam zadovoljan, evo, zadovoljan sam i na kraju krajeva od ovoga može ići samo bolje. Sutra ujutro imam vađenje krvi, gdje se vade praktički jetreni nalazi, da vidimo kako stojimo sa svim tim. Pa evo, nadam se da će biti dobre vijesti i da te vrijednosti neće ići do neba. Tako da, svakako obavijestim vas sutra i do onda čujemo se. Pozdrav.